Upravo tako, idemo sad uživo u New York, odakle nam se Skype-om uključuje kolumnist Telegrama Đivo Đurović. Đivo, evo, uistinu loše vijesti iz SAD-a. Dakle, broj umrlih od koronavirusa prešao je 5000, među njima je čak i jedna beba. Koje su posljednje informacije? Pozdrav, Ilija. Posljednje informacije kažu da je negdje preko 220 tisuća zaraženih. Brojka raste prema 5500. Vjerojatno će dosegnuti i 6 tokom dana kad se objave novi podaci. Svakog dana je taj broj sve veći. Stopa se malo smanjila u onim državama koje su davno prije 2 tjedna ili 3 tjedna uvele stroge mjere ograničenja kretanja, ali generalno u svakoj od tih država i dalje raste. Ono što se događa ovdje u New Yorku i diljem Amerike, ali prvenstveno u New Yorku koji ima najveći broj umrlih i najveći broj oboljelih, je zapravo da se ljudi pripremaju za jedan veliki val smrti. Očekuje se da će Amerika izgubiti po optimističnim procjenama između 100 i 240 tisuća ljudi u idućih 2, 3, 4 tjedna. I to je optimistična brojka, ova druga kaže da možda to bude više od pola milijuna. To znači da će skoro svaka obitelj imati nekoga ili u obitelji ili među prijateljima koga će izgubiti, i to su zastrašujuće brojke, pogotovo ako se računa da će veliki dio toga biti stari građani, nečiji djedovi, bake ili možda roditelji. Tako da ovdje se u Central Parku, što je zapravo prizor koji smo zamišljali samo u filmovima, izgradila jedna poljska bolnica. Mornarica je poslala bolnički brod koji uplovio u njujoršku luku. Sve je u znaku tog iščekivanja, tog užasnog vala smrti koji je već počeo, ali koji će u pravim razmjerima tek poharati New York i ostatak Amerike. Đivo, kako se objašnjava baš tako nagla eksplozija koronavirusa u zadnjih tjedan dana, posebno u New Yorku? Ima više razloga za to. Jedan je sigurno velika gustoća naseljenosti. Dakle, ovo je grad u kojem na relativno maloj površini živi više od skoro 9 milijuna stanovnika ako gledate samo grad, a kad se gleda cijelo ovo metropolitansko područje, to je 24 milijuna stanovnika koji tuda cirkuliraju svaki dan, i to na relativno malom prostoru. To pomaže širenju. Ali drugi razlog je činjenica da nije bilo na vrijeme testiranja i da nije bilo, mjera je čak i bilo, ali nije bilo načina da se sazna, još uvijek zapravo u pravoj mjeri kako bi trebalo, nema načina da se sazna tko je zaražen prije nego što ljudi obole, i onda su ljudi koji su asimptomatični ili zaraženi širili tu bolest, i to se danas događa i brojka je eksplodirala. Treći razlog, i to je možda ono što zapravo bi trebalo preplašiti ove druge, je činjenica da je New York sad konačno prije desetak dana i za sad jedini u Americi počeo intenzivno testirati. I ova brojka je možda jako velika, ne samo zato što je puno zaraženih, nego zato što u New Yorku znamo koliko ima zaraženih. U mnogim drugim mjestima, dijelovima Amerike još uvijek nema tog testiranja, i ta brojka je možda jednako zastrašujuća kao u New Yorku, ali ostaje jako nisko zato što nema testiranja pa ne možete to dokazati. Znači, to što znamo da ima puno slučajeva je grozno, ali je s druge strane i na neki način olakšavajuće, jer ovdje se bar zna ko je zaražen, pa se mogu i poduzeti mjere da se bolest ne širi, zaraza ne širi na druge, i da se onda izoliraju i ljudi s kojima su se ti ljudi bili u kontaktu. A kakva je situacija sa bolnicama? Vidio sam da gradonačelnik New Yorka planira utrostručiti broj kreveta u ovom mjesecu. Na koji način misli to provesti? To je guverner Cuomo bio, on je postao jedan od heroja, ono što su gospođa Markotić i gospodin Capak u Hrvatskoj, to su ovdje Anthony Fauci koji je ekvivalent Capaku i Andrew Cuomo koji je guverner New Yorka koji drži pres konferencije svako jutro i ima taj jedan osjećaj, ima vrlo izravan način obraćanja javnosti, gledaju ga cijeli diljem Amerike, ga sve televizije prenose. Ostavlja dojam da neko ima kontrolu nad situacijom. Koliko god brutalne činjenice iznosi bez pardona, Cuomo je taj predsjednik zamjenski kojeg nije Amerika uspjela pronaći u Trumpu, kojega je situacija potpuno pokazala sve njegove nedostatke. Znači, Cuomo je naredio da se poveća broj kapacitet bolnica, to uspijevaju u velikoj mjeri, ali to naravno ovisi o projekcijama koliko će biti slučajeva na vrhuncu. Znači, pitanje je samo kad će biti vrhunac.
Da li će biti za tjedan dana ili za tri tjedna, vjerojatnije za tri tjedna u Njujorku. Broj kreveta je povećan za 50% i u mnogim bolnicama za 100%. Otvorene su poljske bolnice na više na jedno 8 lokacija. To su mjere koje pomažu i koje će biti uspješne kad vrhunac dođe, zbog toga, ovisno o tome da li sve to dođe u jednom trenutku ili se uspije rastegnuti. Stroge mjere nekretanja i osobne higijene i tako dalje pomažu usporiti ritam i ti kreveta će izgleda kako sad biti dovoljno. Ono čega još uvijek nema dovoljno, to su respiratori i ta nestašica, taj manjak može odlučiti o životu i o smrti. I kako je stanje s respiratorima i sa zaštitnom opremom? Naime, neke savezne države žale se da je nema dovoljno. Trumpova administracija namijenila je 16 milijardi dolara za tu opremu. To pokazuje jedan užasan, to je možda jedna od dvije najgore stvari koje administracija nije dobro napravila. Jedna je da je Trump sam uvjeravao da je ova bolest neće doći, da će brzo proći, da je to 15 slučajeva i tako dalje, umanjivao je sve malta ne do prošlog tjedna. I mnoga je uljuljkao u tom uvjerenju i mnogi zbog toga umiru danas. A druga stvar je činjenica da administracija, znači da Amerika je federacija, država i svaka lokalna vlast odlučuje o mjerama kretanja i sličnim stvarima i upravlja sistemom, recimo javno-zdravstvenim i tako dalje. Činjenica da se 50 država kad kupuju ventilatore ili medicinsku zaštitnu opremu nadmeće jedni s drugim. Znači to su aukcije u kojima kao na eBayu, jedna država daje višu cijenu da bi druga država, dakle New York daje 15 dolara, pa onda Kalifornija da 16, onda se javi centralna vlast, ova agencija FEMA koja onda da 17 i tako se cijene podižu potpuno besmisleno, umjesto da se to centralizira i onda da se iz Washingtona distribuiraju ventilatori, oni to zovu ventilatori, respiratori, dakle, i oprema zaštitna tamo gdje je potrebno. Znači, to je nešto što se dalo ispraviti i to je nešto što oni dan danas upozoravaju i dalje se tako događa. Znači, Trumpova administracija je apsolutno sigurno biti prva točka u povijesti njegovog predsjedništva, a impeachment će doći tek kao druga. Potpuni podbačaj centralne vlasti koja ni sad još uvijek ne zna što bi radila. Pa da, Trump je ovo nazivao kineskim virusom. Kao što si sam rekao, mislio je da neće u Americi biti problema. Što sad poručuje kad je evo 220 tisuća oboljelih, više od 5 tisuća umrlih? Trump naravno nema nikakvog srama. On je prvo rekao da će biti nula slučajeva, da će 15 zaraženih se smanjiti na nula. A sad je rekao da ako bude 200 tisuća mrtvih, da je to dobro obavljen posao. Mislim što je samo po sebi užasno. Dakle, mogao bi sad pola sata nabrajati što je sve napravljeno krivo, na koje je sve načine Trump potpomogao tome da se ova opasnost ne shvati dovoljno ozbiljno. Reći ću ti samo, Ilija, da je Florida, koja ima republikanskog guvernera, kao i niz država sa republikanskom lokalnom vlašću, evo, Florida je jučer tek uvela mjere ograničenja kretanja. Iako je to država koja je zapravo od svih država u Americi najizloženija, s obzirom da ima najveći broj starije populacije, jer poznato da američki penzioneri idu provesti ovaj zadnji dio, treći dio života nakon što odu u mirovinu na sunčanu Floridu, i ta država kojoj sad prijeti pomor stanovništva je tek jučer uvela ozbiljnije mjere zabrane kretanja. Sve to proizlazi naravno od Trumpa, koji zapravo do prije 3-4 dana ništa od ovog nije shvaćao ozbiljno i pokušavao je prodati nekakav spin, ali naravno virus ne sluša tro i posljedice su katastrofalne. Koliki je problem specifičan američki zdravstveni sustav? Naime, što je s onima koji nemaju zdravstveno osiguranje, a obole? To ovdje nije problem, s obzirom da se ovo počelo tretirati zahvaljujući dogovoru, dakle, republikanaca i demokrata u Kongresu, koji su izdvojili među ostalima za ostale stvari također, ali više od 2 bilijuna dolara. Dakle, to je nikad u povijesti nijedne zemlje se nije toliki paket pomoći odvojio za ekonomiju i za medicinske potrebe. Tako da je to sve pokriveno. Dakle, ti slučajevi su inicijalno bili dok se nije dogovorilo na političkoj razini da će to biti pokriveno. Dakle, tu nema straha. Strah je zbog toga što država nije bila pripremljena, zato što centralna vlast
nije dovoljno radila. U trenutku kad su se počeli pokazivati problemi, onda se nije hitno reagiralo, nego je krenulo političko nadmudrivanje. I činjenica da je Trump još prošlog tjedna govorio da potpredsjednik Pence ne treba zvati guvernere u one države u kojima su demokrati na vlasti i nazivao guvernere demokratskih država zmijama ili ona žena i slično, to pokazuje kako je tome pristupljeno. Na kraju, ti ljudi koji umiru su i republikanci, i demokrati, i nezavisni, i to je nešto što ja mislim da će na kraju Trump, koji se pokušava izvući od svega, osjetiti vjerojatno i na izborima kad on njih dođe. Upravo to želim pitati, kako se sve ovo odražava onda na Trumpovu popularnost, ali i na predizbore u demokratskoj stranci? Trumpova popularnost je blago porasla, ako se to može govoriti. Pa dakle, da ona je sad najviša ikad, što je negdje oko 47%. Mislim, što je znači, dakle, ispod 50%, što naravno nijedan predsjednik nije bio tako loše ocjenjen kroz svoj mandat, ali malo je došlo do tog ono zbijanja redova i podrške nekome ko bi trebao voditi, ali to je sve skupa i dalje jako loše, mislim, kad se pogleda da je ispod polovična podrška. Pitanje je što će biti dalje, što kad 100.000, 200.000 ili pola milijuna ili još više ljudi umre, koga će ljudi smatrati odgovornim i ko će biti to lice koje će povezati sa tim užasnim pomorom. Druga stvar, što se tiče demokrata, postoji problem i tamo zato što Bernie Sanders, koji više samo teoretski može osvojiti nominaciju, ali zapravo praktički ne može, odbija priznat činjenice i odbija prekinut sudjelovanje u utrci. Tako da ona dalje ide, dakle u ovim uvjetima bi Wisconsin trebao izaći na predizbore, ja ne znam, dakle to je planirano, ne znamo će se dogoditi i ko bi razuman to predložio. Odgovornost Bernija Sandersa za te slučajeve koje se moguće dogodi je isto velika. Na kraju, demokrati vjerojatno neće imati konvenciju, republikanci, zato što Trump voli velike parade, i dalje inzistiraju da imaju konvenciju ovog ljeta, vidjet ćemo što će biti do ljeta, ko živ dotad. Ali problem je što Trump svaki dan koristi nekih sat i pol vremena briefinga o koronavirusu da bude prisutan. Joe Biden je neprisutan zato što nije ni guverner i nije još uvijek na nekoj poziciji da ga se svakodnevno vidi. To Trumpu donekle pomaže, ali dug je put do studenog, tako da ne treba ništa još zaključivati prerano, ja mislim, pogotovo u ovim okolnostima. I na kraju, kakve su posljedice koronavirusa na američku ekonomiju? Vidimo rekordno niske cijene nafte. Može li to utjecati na Trumpovu popularnost? Posljedice, dakle, ovo sve što sam govorio je katastrofa. Posljedice po američku ekonomiju su jedno 10 puta veća katastrofa. Naravno, ništa nije gore od gubitka ljudskog života, ali u razmjerima kojima se to događa. Jutros je objavljeno da je broj novoprijavljenih nezaposlenih u prošlom tjednu bio 6.6 milijuna ljudi. Znači, onog tjedna prije je objavljeno da je bilo onom tjednu prije 3,3 milijuna, znači 10 milijuna ljudi u 2 tjedna. Samo za usporedbu, u najgore doba financijske krize 2008. u najgorem tjednu je bilo 600.000 novoprijavljenih nezaposlenih. Znači, to je bila katastrofa za ono vrijeme. Sad imamo u 2 tjedna 10 milijuna nezaposlenih. Prognoza Goldman Sachsa je da će u drugom kvartalu američka ekonomija pasti za 34%. U financijskoj krizi 2008. ukupno je pala za 4,5%. Znači, 30% poena gore nego tad. To je apsolutno najgore nešto što se može zamisliti i pitanje je da li će u trenutku kad okolnosti prestanu, dakle kad pobjedimo virus ili ga stavimo pod kontrolu, da li će se ekonomija uspjeti normalno vratiti nazad ili ćemo osjećati posljedice kroz iduće, sigurno godinu, ali da li ćemo osjećati kroz iduće desetljeće ili desetljeća ili će se vratiti kroz godinu dvije. Nažalost, to očekuje ne samo... Mjera, ali, da, niko ne zna što napraviti ukratko. Ne očekuje to samo Sjedinjene Države, nego cijeli svijet, pa tako i Europu i Hrvatsku. Hvala najljepša na uključenju u Newsroom. Uživo iz New Yorka bio ovo kolumnist Telegrama Đivo Đurović. Hvala tebi, Ilija. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Kratak predah za reklame, pa se vraćamo u emisiju.